Umro je Davor Janjić, glumac, umjetnik, jedan na izgled pospani, a u stvari uvijek zamišljeni dečko. Takve teme, kosmičke, filozofske, društvene, psihološke, religijske, je znao otvoriti čak i u sred kafane, da to čovjeka jednostavno prepadne. U javnost to nije iznosio. Tamo u javnosti je bio glumac na sceni, a u privatnom životu baš to, potpuno privatan, povučen, čas tamo, čas vamo, čas onamo i tako dalje. Toliko povučen da ni intervjue nije htio davati. Nekoliko puta i to nasilo i to s kratkim odgovorima. Svi ga znaju, bio je momčić po ulozi u filmu Ademira Kijenovića Ovo malo duše. A to je bio Davor. Ono malo duše zajedničke što je preostalo u nekima. Zajedno smo igrali u jednom propalom, ali finćukastom filmu Duhovi Sarajeva. Taj film je režiralo čak nekoliko reditelja i ne znam po čemu, osim po nosu, našli su sličnost između nas dvojice. Da su čuli neke naše razgovore, tek bi skontali suštinske sličnosti. U filmu on je igrao mene živog, a ja njega mrtvog. U stvari bili smo jedan lik, on na ovom, ja na drugom svijetu. U filmu smo imali rijetke susrete i to u nekom svijetu između. Sada mu izgovaram in memoriam. Ja živ, još na ovom svijetu, njemu mrtvom, vjerujem, živom na onom svijetu. Mir, brate Davor. Bosansko-hercegovački glumac Davor Janjić preminuo je u 54. godini života. Janjić je rođen u Tuzli, a studirao je filmsku glumu u studiju za mlade glumce i na Akademiji scenskih umjetnosti u Sarajevu. Bio je član otvorene scene Obala Sarajevo i najmlađi član Ateljea 212 u Beogradu. Javnosti je najpoznatiji po ulogama u nekim od zapaženih filmova kao što su filmovi Duhovi Sarajeva i Ovo malo duše, gdje je utjelovio lik Nihada. Jer čovjek ti je Senada teški hajvan. I ono malo duše što ima, šetan mu je dao da mu bude teže. U romantici, kada počinju radovi? Evo, čim zaokružimo financijsku konstrukciju odmah. Mora veći ovaj, ma gaj sad. Sabahudne! Moga bolam tako zla, znaš da ne boli. Druže, generale! Generale, čovjek, admiral. Dobro, stojmale. Naljuti će se, ma ne. Druže, admirale! Lozinka. Cvijeće, cvijeće. Kupite cvijeće. Ulazi. Linija dobra uvijek na jednom kraju poput givikta veže zlo, a linija zla na drugoj strani rijetko ugosti dobro. Ona krene, vidi dakle krene odavde i vozi skroz na vrh, skroz gori. Blago vama. Da je bar nama ovo imat na Marijanu. Da će, Marijanu. Od Janjića su se sa tugom i boli oprostile brojne kolege i prijatelji, a jedan od njih je i Ahmet Burić. Svaka generacija misli da je njena mladost posebna. Naše jeste utoliko što je ukradena. Ona je zapravo poput neke slike velikog starog majstora koju niko nikada nije vidio. Odmori se. Prema riječima onih koji su ga najbolje poznavali, Davor Janjić ostaće upamćen kao dobri duh Sarajeva, ali i dobri duh njihovih života. Legende žive vječno.